Fijan gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. Večerašnju emisiju u cijelistu smo posvetili nogometu, dakako najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu, a kako i ne bi kada je ovih dana, odnosno jučer, Hrvatska nogometna reprezentacija potvrdila, odnosno izborila odlazak na svjetsko prvenstvo 2018. godine u Rusiji. Nije baš svakodnevna situacija da se naša reprezentacija, ovako male države kao što je Hrvatska sa svega oko 4,5 milijuna stanovnika, ponovno plasira na, možemo reći, najveće sportsko natjecanje nakon olimpijskih igara, a to je svjetsko prvenstvo u nogometu. Ja zato sa radošću u našem studiju pozdravljam gospodina Marina Skendera, glavnog skauta nogometnog kluba Osijek, nekadašnjeg reprezentativca Hrvatske. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vama i svim gledateljima. Evo, posljednji puta smo se ovdje družili kad ste se vratili nakon svoje duge i bogate vratarske karijere iz Danske, svog zadnjeg klubskog odredišta, i kada ste preuzeli ovu odgovornu, stručnu funkciju u nogometnom klubu Osijek. Evo, naravno da ćemo kasnije porazgovarati u aktualnom trenutku bjeloplavih u gradskom vrtu, ali evo, čestitke sve hrvatskim reprezentativcima nakon zagrebačke majestralne igre i pobjede 4:1 u prvom susetu, dodatnih doigravanja protiv Grčke. Evo, sinoć u Pireju, u Ateni, 0:0, jedna radnička utakmica, ali uspješno odrađena, i Hrvatska, čiji ste vi bili član, također je plasirala se na ovo veliko natjecanje u Rusiji u sljedećoj godini. Pa upravo tako. Prije svega, znači, velike čestitke hrvatskoj reprezentaciji, najprije igračima, stožeru i svima ostalima i svim navijačima, naravno, koji se smatraju dijelom reprezentacije. Izvanredan uspjeh, veličanstven podvig, pogotovo ako gledamo to iz prizme onoga gdje smo bili prije mjesec dana. Prije mjesec dana smo bili reprezentacija od koje su svi digli ruke, reprezentacija koja je bila nepoželjna gdje god je krenila. Sada se situacija promijenila u samo 3 utakmice. Mi smo od trnja do zvijezda došli i sad smo postali opet najbolji na svijetu, sad smo opet u najmanju ruku spremni za finale svjetskog prvenstva, ali stvarno nije bilo lako ovo izvesti. Svaka čast reprezentativcima, najprije igračima, izborniku Daliću i njegovim pomoćnicima, stvarno sve čestitke, napravili su veliku, veliku stvar. Nije bilo lako pobijediti Ukrajinu u gostima, u odlučujućoj utakmici, i sada s Grčkom u 2 utakmice ostvariti plasman na svjetsko prvenstvo. Evo, jako je teško, gotovo nemoguće uspoređivati neke generacije, pogotovo sa ovako višegodišnjim odmakom, ali ipak evo, vi kad ste bili taj dio reprezentativnog kruga, sjajna, strašna konkurencija vratarska, Stipe Pletihosa, Runje, vi kao tu treći vratar, drugi, tada nije bilo spora i ni uopće nije bilo trunke sumnje u taj kult reprezentacije koja je disala kao jedno i sve skupa. A evo, i sami ste spomenuli, evo, do prije mjesec dana ili nešto malo više se to malo, da kažemo, razvodnilo, izbljedilo. Evo, sada ovim uspjesima i eto, puni Maksimir, 30.000 ljudi ipak došlo ponovo pogledati. Evo, sve donedavno je praktički samo Osijek mogao ispuniti 15.000 gledatelja u gradskom vrtu, pratiti hrvatsku reprezentaciju bez jednog incidenta i navijanja. Izgleda da se ipak taj neki duh reprezentacije, ta atmosfera vraća, evo, pod izbornikom Dalićem. Pa ja se iskreno nadam da će to biti tako i da ćemo nastaviti tim putem. Mene prije svega oduševilo što je ponovno se osjetio taj naboj jedan koji je ono bio prisutan 90-ih recimo, pa početkom 2000-ih, i koji se budi pred svako veliko natjecanje. Znači, taj jedan zanos, ta jedna euforija koja se stvara pred svako veliko natjecanje. Meni je drago da se pokazalo da ljudi u Hrvatskoj vole nogomet i da su ljudi u Hrvatskoj željni vrhunskog nogometa. I meni je izuzetno drago da ljudi nisu digli ruke od reprezentacije, iako se to kroz veliku većinu medija pokušavalo prikazati. Da niko više ne navija za ovu reprezentaciju, da nikom ova više reprezentacija nije bitna. Stvarno je bilo puno faktora koji su pokušali i destabilizirati i napraviti jednu sliku koja zapravo ne odgovara ovom što smo mi vidjeli sada. Mi smo vidjeli utakmicu
protiv Grčke i pun stadion, ja bi se usudio reći stotine tisuća, ako ne i milione ljudi koji su bili gledali i pratili reprezentaciju na malim ekranima. Ja sam stvarno osjetio da ponovno svi zajedno dišemo kao jedno i da ljudi vole Hrvatsku i da obožavaju reprezentaciju nogometnu i da svi skupa zajedno se veselimo uspjehu reprezentacije i jedva čekamo nastup na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Izuzetno sam sretan što smo to i uspjeli napraviti i mogu samo reći da nam je tamo i mjesto. Evo, dok su još svježe i emocije i dojmovi, evo, mi ćemo poslušati što je rekao izbornik Zlatko Dalić i naš Slavonac, možemo slobodno reći i Osječanin, ali rodom iz Donjeg Miholjca, Domagoj Vida, pouzdani stoper reprezentacije. Svježi njihovi dojmovi još nakon što su bili na stadionu u Karaiskaki, u Pireju, u Ateni, nakon sinoćne utakmice. Pa pogledajte. Pa ko sad misli o igri? Mi smo u svjetskom prvenstvu, igra je. Nisam ja sretan sa igrom, ali ne mislim o igru uopće. Mi smo stvarili svoj cilj, idemo u svjetsko prvenstvo i to je najvažnije. A igra će doći. Kucali Zdravko, Zlatko, da li sad nam se reći? Presretan, prezadovoljan, skinuo 10 tona sa svojih leđa, velikog tereta, velike odgovornosti. Emocija, znam, sad mogu reći kako je bilo teško, to znam moj obitelj ja samo ovih mjesec dana, ali evo, hvala Bogu da je došlo. Možete podijeliti te trenutke malo samo? Sad ne mogu, ja sam umoran i ne znam što kako, ali sam presretan. I da je hrvatski narod sretan, da zna da u Hrvatsku sad slavije, vesele se i da je ono što su oni htjeli, da malo veselja unesemo u Hrvatsku, baš ti nogometom i ovo je zaista zaslo i moji dečki, naši dečki koji su gradili Ukrajinu i ove utjece dvije Grčkom, njihova je to zasluga najveća. Pa ja sam spreman bio i prije, i sada i uvijek. Za Hrvatsku sam ja spreman uvijek. Prema tome, s moje strane nikakvih problema nema. Ja sam za jednu minutu se dogovorim sve. Ja sam, meni je bila ponos, i to se rekao i dečki malo prije, da je bila velika čast i ponos biti sa ovim dečkima i meni je čast biti trener Hrvatske prestacije. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Moram čestitati suigračima, odigrali smo jednu mušku utakmicu, nije bila lijepa za gledat, za oko, sigurno da su navijači bili naši, nisu bili baš toliko zadovoljni, ali ovo je bio jedan pravi rat na terenu i najvažnije da nam Grci nisu stvorili nikakvu ozbiljnu šansu. Mi smo stvarili svoj cilj, idemo u Rusiju, ovo je jedna velika pobjeda i za njih, za one koji su vjerovali u nas. Bravo svima i idemo sad proslaviti ovo u avion i sutra već svako svojim putem. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Gledatelji Osječke televizije, dakako vi dalje gledate Sportiko, s nama je Marin Skender. Evo, vaš nekadašnji suigrač iz Osječkih dana, Domagoj Vida, je presretan. Odradili su jednu ratničku utakmicu. Evo, kako su vaše iskustva? Dugo godina ste bili u HNL-u, nakon dugo godina u Osijeku, nakratko i u Zagrebu i u Zagrebačkom Dinamu. Susretali ste se na suprotnim stranama i sa Zlatkom Dalićem. Kako ste njega, evo, doživljavali? Vjerojatno kao jednog upornog borca koji je, evo, kao što je rekao, skinuo teret od 10 tona sa leđa i zahvaljuje dečkima, reprezentativcima koji su prvenstveno to izborili. Ja bih prvo htio pohvaliti Domagoja. To kako on igra i kakav je on postao igrač, može se stvarno reći da dugo nismo imali tako dobrog obrambenog igrača. Ja bih se usudio čak reći od Roberta Kovača da nismo imali ovako dominantnog obrambenog igrača. Preuzeo je stvarno potpuno kontrolu cijelog zadnjeg reda i daje sigurnost
i stabilnost i kvalitetu našoj ekipi i postoje definitivno naš najvažniji obrambeni igrač. Znači, kapa do poda i velike čestitke. Izuzetno sam sretan zbog njega i nadam se da će tako i nastaviti. Što se tiče Zlatka Dalića, ne mogu reći da ga previše poznam. Sjećam ga se iz vremena kad smo, znači, bili na suprotnim stranama i oduvijek je slovio kao jedan talentirani trener koji teži igri, koji ima neke inovacije, koji je uveo neke novine u hrvatski nogomet, koji je težio uvijek napadačkoj igri, koji je bio hrabar, što je sad pokazao isto i u ovom kratkom ciklusu koji je proveo na našoj klupi. Znači, nije se previše dvoumio, nije previše se ustezao kada je preuzimao jedan vrući krompir, ja bi se usudio reći. Znači, pokazuje jednu hrabrost i odlučnost. Poduzeo je sve potrebne korake koji su bili potrebni u tom trenutku. Napravio je par rezova, posložio ekipu i bio je hrabar, odlučan i to ga je nagradilo. Pokazao je da je za sada barem dostojan i spreman voditi hrvatsku nogometnu reprezentaciju i sam se nametnio i prometnio u jednog od glavnih aktera ove velike pobjede i s tim si je kupio zapravo taj ugovor koji ga zapravo vodi na svjetsko prvenstvo u Rusiju kao našeg glavnog trenera. Čestitke njemu velike. Stekao je i povjerenje vodstva Hrvatskog nogometnog saveza. Evo sad kad ste se dotakli već našeg i vašeg suigrača Domagoja Vide, vi kao vratar, evo kao što smo rekli, nekad ste bili eto, uz Stipu Pletikosu, uz Runju. Kako procjenjujete, evo, Danijel Subašić koji se stabilizirao na visokoj međunarodnoj razini kao, eto, brani već sezonama u Francuskoj, u Monaku. Tu je mladi Kalinić, tu je treći golman Livaković. Kako gledate sa vaše stručne vratarske strane taj vratarski dio? Jer u reprezentaciji nikada nije bilo problema sa vratarima. Pa slažem se. Subašić je stvarno izrastao jednog vrhunskog vratara. Stvarno brani na vrhunskom nivou već zadnjih jedno 4-5 sezona. Iako je možda u zadnje 2-3 utakmice reprezentativne bila nekih greškica, to nije nešto što se ne događa u nogometu, pogotovo u golmanskom svijetu. Ali gledajući u globalu, on je izuzetno jedna važna i stabilna karika u našoj reprezentaciji. I nešto što je definitivno nakon odlaska Pletikose nam trebalo, to je pouzdan i kvalitetan vratar što smo dobili u Subašiću. Što se tiče budućnosti neke hrvatske i što se tiče golmanske strane, mogu reći da i Kalinić i Livaković koji su trenutno na pozicijama drugog i trećeg vratara su izuzetno kvalitetni i izuzetno perspektivni, ali ja isto tako moram istaknuti da i mi imamo tu kvalitetnih vratara u Osijeku. Prije svega mislim na Malenicu i na Mikulića koji je i dalje naš vratar na posudbi u Šerifu. Znači, njih dvojica mislim da se u budućnosti mogu boriti za te pozicije drugog, trećeg, drugog, a jednog dana i prvog vratara hrvatske reprezentacije. Sve u svemu mislim da nema brige za budućnost hrvatskih vratara. Evo, kad smo analizirali ovaj obrambeni vratarski dio, malo ću skočiti na ovu ofenzivniju napadačku stranu. Cijeni gledatelji, mi smo porazgovarali sa nekadašnjim također reprezentativcem Hrvatske, Osječaninom, gospodinom Robertom Špeharom, koji se trenutno nalazi u Slavonskom Brodu jer preuzeo trenersku funkciju u trećoligašu Marsoni i nekadašnjim prvoligašu. Pa pogledajte što je o ovom uspjehu hrvatske reprezentacije protiv Grčke rekao i Robert Špehar. Lijep pozdrav, gospodine Špehar, evo kao dugogodišnji i višestruki reprezentativac Hrvatske, pratite sva zbivanja. Evo kako komentirate neodličan ishod Hrvatske u Ateni i ukupni prolaz 4-1 protiv Grčke na svjetsko prvenstvo 2018. u Rusiji. Pozdrav vama i gledateljima. Naravno da sam sretan kao i svi navijači hrvatske reprezentacije.
u ove dvije kvalifikacijske utakmice mislim da smo pokazali osim kvalitete koja nikad nije ni bila upitna, ono najvažnije, to je karakter. Kad je trebalo zbiti glave, to smo uspjeli i novi izbornik, igrači su podigli angažman na maksimalno i zaista mislim da smo u ove dvije utakmice pokazali da smo bolja reprezentacija od Grčke i da zaslužujemo ići na svjetsko prvenstvo. Nažalost, to smo trebali pokazati puno ranije i onim u grupi dok se igralo, ali evo, to je iza nas i mislim da sada je svima jasno da ova reprezentacija mora više pokazivati, to može i mislim da mora na svjetskom prvenstvu ne otići samo kao sudionik, da mora ova generacija pokazati sav svoj raskoš i potvrditi to što igraju velikim klubovima i napraviti nešto na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Evo, nakon sjajne utakmice u Maksimiru, pobjede 4-1, koja je mogla biti čak i izraženija, hrvatska reprezentacija u Ateni pokazala da zna igrati i na rezultat čvrsto, odgovorno, onoliko koliko je trebalo. Mislim da je ovo rutinski odražena utakmica. Naravno da je bio prisutan i umor. 4-1, jedan veliki rezultat, naravno jedna velika zaliha, ali igrali smo pametno, nismo ni jednom trenutku dozvolili da taj rezultat dođe pod upitnik. Naravno da bi neki rani gol sigurno poremetio, ne vjerujem da bi došlo do panike, ali sigurno da bi dao krila Grcima, to se nije dogodilo. Mi smo čak imali i obostativu Perišića i dosta nekih drugih situacija. Nije bila neka veličanstvena utakmica, ali mislim da smo odradili onako baš kako treba na rezultat, kao što ste rekli, to je najvažnije. Prolaze tu, ima sad sasvim dovoljno vremena do svjetskog prvenstva da se ekipira, da se naravno postavi izbornik. Pretpostavljam da će to biti gospodin Dalvić koji je uspio ove dvije utakmice, mislim da zaslužuje šansu i da svi zajedno skupe glave i na to svjetskom prvenstvu ne budu samo sudionici, kažem, nego da se prođe grupa i da dođemo što dalje, pa možda i do samog kraja. Evo, kao nekadašnji vrstan strijelac, golgeter, najbolji strijelac dva puta Hrvatske lige, najbolji strijelac belgijskog prvenstva, u posebnom fokusu su napadači. Evo, Hrvatska je pokazala da ima više opcija uz Mandžukića, Fajtera, tu je i Kalinić, tu je i Kramarić, Perišić, ima puno tih napadačkih opcija. Pa je, naravno, evo. Svi oni nabrojani imaju svoju klasu, ne bi igrali tim velikim klubove da ih nemaju. Naravno, u reprezentaciji moraju sasvim drugačije igrati nego u klubovima, moraju se podrediti jednoj drugoj taktici, moraju se podrediti tome da igraju za reprezentaciju, znači da uvijek moraju ostaviti srce na terenu, to se ove dvije utakmice dogodilo. A što se tiče napadača, zaista mi imamo i fajtere, imamo i igrače koji znaju zabiti gol, imaju lucidnost i imamo širinu, to je najvažnije, pogotovo na tim velikim natjecanjima, da se može rotirati, ovisno o utakmicama s kojima s protivnicima se igra. Tako da mislim da ne bi trebalo biti nikakvog straha od nikoga. Najviše se moramo bojati sami sebe, jer mi kad smo pravi možemo pobijediti i Brazil, i Argentinu, to nije sporno, a kad nismo pravi onda imamo problema s onim najmanjim reprezentacijama. Gospodine Špeharu, puno hvala na razgovoru za Osječku televiziju. Hvala i vama. Dragi moji ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Koma i ostali ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Gospodo, ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije, molim vas na pažnji. Gledajte Sportikos Osječke televizije.
Lijepi pozdrav svima, ja sam Davor Dretar Drele i ja uživam gledati emisiju Sportikos na Osječkoj televiziji, vjerujem isto kao i vi. Gledajte Sportikos, živite zdravo, bavite se sportom, pa će i vaše tijelo biti tako lijepo kao moje. Prošle godine gledali ste jingle Sportikus. Od onda moje tijelo dobilo 5 kila plus. Sport Vision, najveća sportska rasprodaja. Nike, Adidas, Reebok, Umbro, Champion i ostali svjetski brendovi sada po pristupačnim cijenama. Vidimo se u Sport Vision trgovini Avenue Mall Osijek od 10. do 19.11. Sport Vision. Osvoji auto za fantastičan početak nove godine. O da, dobro ste čuli. Sa svakim računom iz Sporta Nove sudjelujte u velikoj nagradnoj igri i osvojite novu Toyota Aygo ili jednu od ostalih 15 vrijednih nagrada. Osvoji auto iz Sporta Novom se odvezi u fantastičnu novu godinu. Poštovani gledatelji, evo čuli smo i Roberta Špehara, evo s nama i dalje Marin Skender. Vi ste dakako sigurno zadovoljni s tim napadačkim dijelom, pogotovo u ovoj prvoj utakmici protiv Grka u Maksimiru. 4-1, nije neskromno reći da je moglo biti još više pogodaka u mreži grčkog vratara, koji doduše zakuhao prvi gol nespretno onim skrivljenim 11-tercem iz kojeg je Modrić zabio prvi gol za Hrvatsku. Ma dobro, ali oni su sami si zabili dva gola, to je činjenica, ali te greške su bile isprovocirane našom agresijom. Ne bi golman njihov pogriješio da Kalinić nije u punom šprintu izašao na njega i da Vrsaljko nije kod četvrtog gola pratio onu akciju i čekao tu grešku. Tako da oni jesu nama pomogli, ali mi smo odigrali izuzetno dobru utakmicu, stvarno u veliku većinu stvari smo riješili već u prvoj utakmici. Pokazali smo da možemo igrati, da možemo čak i igrati izuzetno lijepo ili pršavo i da svi od nas, svi od naših igrača imaju i neke ekstra poteze, neke majstorije, tako da stvarno je bilo užitak zagledati to. Opet druga utakmica u Grčkoj je bila sušta suprotnost, ali mene osobno jako zadovoljila u jednom taktičkom i tehničkom, znači, smislu. Mi smo odigrali upravo onako kako je trebalo odigrati utakmicu. Znači, ne ulaziti u neke rizike, u neke situacije koje su mogle bilo kako ugroziti naše sigurno vodstvo iz prve utakmice, tako da smo ih limitirali u potpunosti, iako su oni sa 5-6 novih igrača pokušali na jednoj agresiji dobiti, pokušali su nas natrčati i nadjačati, što su jednim dijelom i uspjeli, ali bez neke konkretne završnice. Znači, oni su odigrali utakmicu bez udarca na gol, ja mislim, do nekih 80 neke minute i bez velike šanse. I to je upravo ono kako smo mi trebali odigrati utakmicu. Sigurno ne dopustiti im da se razmašu, ne dopustiti im da ih nekim slučajnim golom publika ponese ili da bilo šta može otići na njihovu stranu. Znači, iskontrolirali smo u potpunosti i potpuno zasluženo završili posao. Evo, ja ću zamoliti samo kolege iz režije da pogledamo raspored, odnosno dosadašnje rezultate i ostali susreta ovog dodatnog kvalifikacijskog kruga. Evo, to je taj takozvani baraž. Hrvatska-Grčka, ukupni rezultat 4-1, u uzvratu je bilo 0-0. Švicarska se također plasirala protiv Sjeverne Irske ukupnim rezultatom 1-0. Pobjedom ovaj drugi susred je završio također 0-0. Može se reći i očekivani raspleti ova dva pa. Što prognozirate? Evo, Švedska, Italija, večeras je uzrat na San Siro u Milanu, Šveđani dolaze s prednošću 1-0. Da li je moguće da nakon silnih desetljeća da se Italijani, ti majstori natjecanja, osvajanja čak i naslova prvaka svjetskih, da se ne domogu ovog svjetskog prvenstva? Što očekujete, evo, pa u tom paru? Sve je moguće. Ja sam i prije ove utakmice upozoravao na Šveđane kao na jednu vrlo tvrdu, kompaktnu reprezentaciju koja je prije 2-2,5 godine osvojila evropsko prvenstvo do 21 godine.
Znači, to ne osvajaju reprezentacije koje nisu talentirane i koje ne znaju igrati nogomet. Dugo ste branili u Danskoj, pratite, odnosno poznate jako dobro taj skandinavski nogomet. Pa poznam, ali upravo ova činjenica, znači da su oni prije 2 godine bili evropski prvaci za, do 21. godine, pokazuje da su oni zapravo jedna reprezentacija vrijedna respekta. Nije samo Zlatan Ibrahimović. Da, nije samo, čak Zlatan je sad ni ne igra, ali oni imaju jednu respektabilnu reprezentaciju. Italija je i dalje favorit. Ja i dalje očekujem da će Italija proći, ali šanse su sad trenutno s ovim rezultatom podjednake i stvarno će se Italija morati dobro namučiti da izbaci Šveđane, ali ja i dalje nekako mislim da Italija prolazi. Što se tiče ove zadnje utakmice, Danska i Irska, Republika Irska, da. Isto bi rekao da su šanse podjednake, rezultat je otvoren i tu će stvarno odlučivati možda čak i produžeci ili penali u jednoj od ove 2 utakmice. Mislim da će biti neizvjesno u obje utakmice do samog kraja. Evo, cijenjeni gledatelji, pozivam vas da nam se javite na naš poznati telefon. Dakako, pozivni za Osijek i dalje 031. Naš broj je poznati 400-022. Javite se sa svojim pitanjima, prijedlozima, komentarima oko reprezentacije, oko nogometnog kluba Osijek. S nama je dakako glavni scout NK Osijeka, Marin Skender. Ovaj put se pokazala ta trenerska šok terapija vrlo izgledno u vašoj dugoj vratarskoj karijeri, dugoj, može se reći doslovce, puna 2 desetljeća. Prolazili ste tako neke krizne trenutke. Doslovce preko noći je smijenjen izbornik Ante Čačić. Nekako su, čini se, bespovratne popucale te nite između igrača, odnosno izbornika. Činilo se da je to, eto, potez sa Zlatkom Dalićem doslovce preko noći se pokazao kao puni pogotku. Pa istina, da. To se događa u nogometu i te stvari su jako riskantne, ali isto tako mogu biti i učinkovite i efektivne. U ovom našem slučaju, na svu sreću, se pokazao kao ispravna odluka, kao pun pogodak, ali to su stvari koje se događaju kad više nema šta za izgubit i kad moraš izazvati jednu šok terapiju, jednu psihološku reakciju kod igrača. I u našem ovom slučaju, kažem, to upalilo i to je izazvalo stvarno vrhunsku reakciju i mi smo iz jedne bezizlazne i ne bezizgledne, ali iz jedne teške situacije uspjeli se vratiti i zapravo smo pokazali da smo kvalitetna reprezentacija, ali isto tako moram reći da su to situacije u kojima mi zapravo pokazujemo pravo svoje lice. Ovo je 5. kvalifikacijski ciklus koji mi igramo, u kojem igramo baraž, u kojem igramo te dodatne kvalifikacije i svih 5 puta smo mi prošli dalje. To isto nije slučajno i to isto nešto pokazuje, to je isto znakovito. Znači, mi u situacijama u kojima smo primorani pokazati svoje najbolje lice, mi ga pokažemo. Znači, mi imamo kvalitet. E sad, jedna je strana ta psihološka zbog čeg mi to lice uvijek ne pokazujemo i zašto ga mi uvijek pokazujemo tek kad dođe stani pani, kad dođemo do samog kraja. Ali opet moram reći da sam izuzetno sretan što smo sada u jednom pozitivnom ozračju, u jednoj pozitivnoj atmosferi odlazimo na svjetsko prvenstvo i stvarno imam, ja kao i svi mi skupa, velika očekivanja, ali ja moram naglasiti da je ovo već sada izuzetno velik uspjeh i sam plasman na svjetsko prvenstvo je, ja mogu reći, izuzetno velik doseg i sad dalje tamo šta god napravimo će biti samo šlag na tortu. Evo, da zaključimo ovaj taj reprezentativni tematski krug. Evo, već je i gospodin Špehar u svom obraćanju rekao i izbornik Dalić i neki drugi funkcionari i igrači da ne misle otići više samo kao sudionici, kao izletnici, uvjetno rečeno, u Rusiju, da imaju tamo itekako što reći. A i da se zaključi s tim da su ove utakmice upravo u Ukrajini i protiv Grčke nakon jednog, može se reći, možda malo zatišja, povukli oni od kojih se najviše
i očekivalo. Da je Luka Modrić odigrao kapetanski na svjetskoj najvećoj mogućoj razini kao ponajbolji svjetski vezni igrač. Da se probudio Perišić, da je bio kao u onim izdanjima sa evropskog prvenstva. Da su ovi od kojih se najviše očekivalo konačno i dali najviše. Slažem se. Modrić je neprikosnoveni lider ove reprezentacije i zapravo je meni nestvarno na kojoj on razini igra iz utakmice u utakmicu, svaka mu čast. Perišić se vratio, istina, u formu koju je bio prije. Sigurno je da imamo kvalitet. Ali isto tako ja ne volim te najave i uvijek iz prije svakog natjecanja mi govorimo da idemo do kraja, mi govorimo da je ovo sada trenutak, da je ovo vrijeme. Ja isto, i zapatije u euforiju i natrag. Tako je, uvijek je tako. Znači, prije mjesec dana ova reprezentacija je bila otpisana. Od svih, niko nije vjerovao u nju, a sada je uspjeh, sada nije dovoljno što smo se plasirali, sad bi svi da najmanje do finala dođemo. Imamo kvalitet, vraćaju nam se izuzetno važni igrači u reprezentaciju, prije svega Čorluka, tu je i Kovačić, i Pjaca, i Badelj, znači još 4-5 igrača nam se tek sad vraća. Imamo poziciju lijevog beka, po meni dosta onako dvojbenu. I ja bih rekao da ja tu onako navijački vidim priliku za našeg Barišića, jer ja stvarno mislim da je on jedini još koji nije dobio svoju šansu od svih lijevih bekova u reprezentaciji. Znači i Pivarić, i Leovac, i Strinić, i još neki igrači, svi su dobili šansu osim Barišića. Ja se nadam da će Nažalost, Barišić... Nažalost, sada je prikočava ozljeda, bio je u krugu reprezentacije, bio je u Kini, zabilježio nekoliko nastupa. Tako je, ali ja se nadam da će u ovom nadolazećem jednom razdoblju on dobiti svoju šansu i da će on pokazati zapravo koliko je kvalitetan i koliko je spreman i sposoban dopuniti to po meni recimo neko dvojbenije mjesto u našoj reprezentaciji. Veseli me povratak i oporavak Čorluke koji je uz vidu jedan od lidera u obrani i sa Vrsaljkom na desnom boku, to bi onda bilo to što se obrane tiče. Ovo ostalo sve skupa je jako dobro. Može biti jako puno lijepih stvari u Rusiji, ali opet napominjem da je veliki uspjeh što smo se plasirali. Ja bih volio da idemo iz utakmice u utakmicu i da ne razmišljamo previše o drugom krugu, da se fokusiramo na ove tri utakmice u grupi i da vidimo šta se može iz toga izvući maksimum. A onda ako se to prođe, onda je sve moguće. Evo, s tim željama i s optimizmom ćemo dočekati 2018. svjetsko prvenstvo u Rusiji. Mi prelazimo na nogometni klub Osijek. Evo, zamolio bih kolege iz režije da pogledamo trenutno stanje na tablici nakon 15. kola. Evo, ovo dvotjedno zatišje u prvoj HNL. Vrlo lijep pogled na tablicu. Doduše, iako u tom 15. kolu su ovi favoriti, eto, Osijek je posrnuo u Zaprešiću, ostao na 27 bodova, ali na sreću bijelo-plavih i navijača i igrača. Zapeli su i Rijeka i pogotovo Hajduk kući od Rudeža. Evo, kako komentirate ovo stanje na tablici nakon 15. kola? Očekivano? Pa, mogu ako hoćete redom krenuti. Dinamo zasluženo. Dinamo ne blista, ali ima 10 bodova tako prednosti. Je, malo je to prevelika razlika. Oni su uzeli malo previše bodova s obzirom na igru njihovu koja nije uvjerljiva. Međutim, oni su ekipa koja zadnjih 10 godina je zapravo ili 12 u samom vrhu našeg nogometa i koja je do zadnje godine osvojila sva prvenstva. Oni imaju taj jedan pobjednički mentalitet toliko jak i toliko izražen da oni i kad ne igraju dobro pobjeđuju i u stanju su recimo pobijediti ovu utakmicu kao sad ovu zadnju protiv Belupa i kad su odigrali bez veze utakmicu, iz ničega zabiju gol, iz jedne šanse zabiju, tako da oni su stvarno velika ekipa i iako je malo bodovna razlika prevelika, zasluženo su na prvom mjestu. Što se tiče nas, ja sam izuzetno sretan i moram čestitati igračima i stožeru na ovom rezultatu koji je po meni zaslužen. I mislim da smo na jako dobrom putu.
i da ovo nije slučajno što smo mi na drugom mjestu i nije slučajno da sve ove utakmice protiv velikih hrvatskih ekipa smo i bili u najmanju ruku podjednaki, a u većini slučajeva čak i bolji. I ja vjerujem da smo u stanju tu se zadržati i kroz neko vrijeme se što više moguće približiti i Dinamu. Hajduk i Rijeka su u jednom negativnom nizu, što je bilo i razumljivo nakon prošle godine kad je zapravo sve apsolutno išlo na njihovu ruku. Osvojili su zasluženu dvostruku krunu. Tako je, i bili su znači u jednom pobjedničkom nizu, sve ih je išlo, pobjeđivali su i kad su trebali i kad nisu. Sad se situacija malo okrenila, ostali su bez nekih ključnih igrača, igraju i dalje na dva fronta, nemaju tako širok i kvalitetan kadar, malo su, što bi se reklo, po narodski pukli. U toj situaciji ja mislim da će njima trebati još neko vrijeme. Oni sad imaju recimo u idućih 3 tjedna 8 utakmica. Igraju kup utakmicu, prvenstvo i Europu. Znači neće im biti lako. Ja se nadam da mi možemo se odhrvati tim njihovim napadima. Hajduk, tamo se događaju svakakve stvari koje jesu. Evo najnovija danas da je španjolskog trenera Carilla naslijedio Željko Kopić, doskorašnji trener Slaven Belupa, koji je tamo smijenjen. Njega je u Koprivnici naslijedio Tomislav Ivković. Željko Kopić, rođeni Osječanin, koji doduše osim igranja u mlađim kategorijama nije ostao ni dublji trag, ni neku vezu sa gradom Osijekom, ali evo on je danas imenovan trenerom splitskog Hajduka. Pa, ja ne znam osobno gospodina Kopića, niti toliko znam njegov rad. Sad sam se nedavno tek uključio u zbivanja u HNL-u. Naravno da sam pratio ga dok je bio i trener iz Zagreba i Slaven Belupa. I naravno da mlad, talentiran trener, ali vidit ćemo sad kako će se snaći tamo u tako jednom velikom klubu koji je sad trenutno u nekoj situaciji koja je onako dosta teška i dosta zahtjevna. Što zbog navijača, što zbog situacije u klubu. Stvarno ne znam kako će se to razvijati, ali ja mislim da smo mi u ovom trenutku u jednoj boljoj situaciji nego Hajduk. Naravno, lako je to govoriti, to će sad ove utakmice, mi s njima igramo sada u iduća 2 tjedna. To ćemo sada pogledati. Dvije utakmice. Evo, ja bih molio kolege iz režije da pogledamo sad sljedeći raspored koji slijedi u nastavku sezone upravo za nogometni klub Osijek. Evo, kao što vidimo, 16. kolo, Osijek Cibalija, susjedski slavonski derbi, još peče onaj poraz iz 7. kola iz Vinkovaca, neočekivan, ali Cibalija je tada zasluženo slavila 2:1. 17. kolo Hajduk Osijek 25. studenog i vrlo brzo nakon toga 4 dana četvrtfinale kupa Osijek Hajduk, jedna utakmica odlučujuća u gradskom vrtu, prednost domaćeg terena bijelo-plavima. Evo, i nakon toga su još 3 utakmice do zimske stanke, znači 2 kući još utakmice sa Slavim Bjelupom i Rudešom i zadnje će biti 16. prosinca u Puli, Istra će dočekati Osijek. Evo, kako sad komentirati, evo, u rasponu od 4 dana, 2 susreta sa Hajdukom, prvo u Splitu, pa kup kući u Osijeku. Pa ja inače ne volim ulaziti u neke velike prognoze i u neke daleka neka prognoziranja i predviđanja. Ja bih se volio samo fokusirati, koncentrirati na ovu prvu utakmicu. Znači, mi imamo vrlo važnu utakmicu protiv Cibalije, koja je nama izuzetno važna zbog bodova i zbog pozitivne jedne atmosfere pred odlazak u Split, pred derbija s Hajdukom i onda utakmice kupa. Znači, mi prije svega moramo uzvratiti Cibali za poraz u Vinkovcima i mi moramo pokazati ko je gazda u Slavoniji. Mi moramo potvrditi da smo mi kvalitetnija i ozbiljnija ekipa i moramo, znači, napraviti sve što možemo da pobjedimo. Ja sam uvjeren u pobjedu i ja vjerujem da ćemo s tim bodovima onda otići u jedan spektakl na Poljudu i da će onda
poslije toga biti spektakl u Gradskom vrtu i da ćemo mi nakon tih utakmica imati razloga za veselje. Evo, u odnosu na prošlu sezonu kada je Osijek skupljao marljivo bodove protiv uvjetno rečeno manjih klubova, kada je on bio u umozi favorita i prošle godine je stalno kiksao u tim derbijima. Ove godine dijametralno suprotna situacija, evo kao što ste spomenuli, ne može se slučajno dva puta pobijediti Rijeku i to kući i na Riječkoj Rujevici. Nakon 7 godina je Osijek pobijedio tamo, prvi puta na tom novom riječkom stadionu. Ali evo, pobjedili smo Hajduka, a Dinamo se doslovce dva puta provukao, oba puta je bilo 1:1, iako su bijelo-plavi imali Dinamo na konopcima i u Gradskom vrtu i pogotovo u Maksimiru kada je gol primljen u zadnjim minutama u sudačkoj nadoknadi. Znači da ove godine su maksimalno dečki bijelo-plavi fokusirani upravo na te derbije. Eto, u rasponu od 4 dana, 25. i 29. studenog, dva susreta s Hajdukom. Ne zna se koji će biti važniji, da li ovaj za bodove ili ovaj odlučujući jedan četvrtfinalni u kupu. Pa jednako će biti važni i svaka je utakmica važna. Mi imamo ambicije i u prvenstvu, isto tako i u kupu. Da li smo mogli dobiti lakšeg protivnika? Možda teoretski i jesmo, ali pitanje je zapravo šta je nama lakši protivnik. Ali najveća prednost je što igramo utakmicu na domaćem terenu. To nam je najvažnije i tu mislim da smo jako dobro prošli. Što se tiče igranja protiv slabijih, uvjetno rečeno, ekipa, ja moram reći da se situacija promijenila zbog toga što sada nakon dugo, dugo godina Osijek je postao jedna lovina svima. Nas se sada više ne gleda onim očima kojima nas se gledalo prije, gdje smo mi bili onako prosječna hrvatska ekipa. Sada su ekipe protiv nas jednako napaljene kao kad igraju protiv Hajduka i protiv Dinama ili Rijeke. Znači, ekipe sada, ja sam, recimo, zadnja utakmica u Zaprešiću. Ja sam vidio nešto što dugo godina nisam vidio u Zaprešiću. Jednu ratničku atmosferu na terenu i van terena. Znači, igrači Intera su napravili sve, čak su igrali po meni iznad maksimuma da bi uzeli bod ili bodove protiv nas i oni su u tom uspjeli. Ja ne mogu reći da smo mi odigrali lošu utakmicu protiv Intera, a svejedno smo izgubili. I to mi je posebno drago što kvalitet lige sa pojavom Rijeke i Osijeka kao treće i četvrte konstante u hrvatskom nogometu je povukao to da su i Lokomotiva, i Inter, i Belupo, pa čak i Istra, i Cibalija, i Rudeš kvalitetom se isto tako podigli. Jer jednostavno ne bi mogli pratiti, parirati i biti konkurentni. Tako da meni je drago da više nema lakih utakmica i da ne možeš više računati na bodove ni protiv koga. Tako da prije se znalo događati da zadnja ekipa u Hrvatskoj ligi ima nakon 10 ili 12 kola 3 ili 4 boda, sad više nije tako. Sad je vidljivo da Istra može uzeti bodove i Rijeci, Rudeš, Hajduku, Cibalija, Osijeku. Tako da, znači, vidi se pomak u kvaliteti i u konkurentnosti u ligi i to je nešto što mene osobno veseli i na tome mi naravno radimo i pokušat ćemo sve da riješimo taj problem protiv, nazovimo, manjih ekipa. Evo, prokomentirajte samo kratko ove ostale parove četvrtfinala Kupa Hrvatske. Osijek Hajduk je uvjerljivo najjači, uvjetno rečeno najjači par, najkvalitetniji. Dinamo je domaćin Pulskoj Istri. Inter Zaprešić će biti domaćin, još se treba odigrati susret između Gorice i Rijeke. Pretpostavka je da će Rijeka proći Goricu drugoligaša. I eto, Rudeš će biti susjedski gradski zagrebački derbi protiv Lokomotive. Pa, kup je definitivno, kao što sam rekao, ne volim baviti se nekim prognozama, a pogotovo ne u kupu, gdje je stvarno sve moguće i vrlo česte su neka iznenađenja i neke nepredvidljive stvari, ali ovako na prvi pogled naravno da je Dinamo veliki favorit protiv Istre. Rudeš i Lokomotiva, tu stvarno ne znam kom bi dao prednost, blagu prednost Lokomotivi ako su po meni podjednake šanse, a Inter Zaprešić
protiv Gorice ili Rijeke, e tu mislim da je moguće neko iznenađenje, pogotovo znači... Ako Inter ponovi izdanje protiv Osijeka. Ako Inter ponovi onakvu utakmicu, mislim da čak i Rijeka će imati problem, pogotovo zato što je pod stalnim pritiskom i pod stalnim igranjem srijeda, subota, odnosno četvrtak, nedjelja, i bit će u sred vrlo jakih europskih i prvenstvenih utakmica, tako da tu vidim moguće iznenađenje, recimo, ako se to može nazvati iznenađenje, da šesta ekipa pobjedi treću ekipu. To nije neko veliko iznenađenje, ali za naše okvire će biti. Evo, uz nadu da će Osijek popraviti taj svoj skor protiv ovih, uvjetno rečeno, slabijih klubova, odnosno iz donjeg dijela tablice. Uostalom, u onom prvom dijelu je Osijek bio opterećen ovim vrlo važnim evropskim uspješnim putem u Ligi UEFA, s nadom, evo, poziv za kraj večerašnje emisije naših druženja, poziv svim navijačima osječkim, slavonskim, subota 15 sati, subota 18. studenog s početkom 15 sati, susjedski slavonski derbi Osijek-Cibalija, poziv svima u gradski vrt. Pa ja bi se složio apsolutno i ja bi stvarno iskoristio ovu priliku da stvarno u najvećem mogućem broju pozovem navijače ne samo na ovu današnju utakmicu, nego i na onu protiv Hajduka, ali stvarno bi zamolio navijače da prepoznaju ovaj trenutak kad je Osijek, znači, na drugom mjestu i kad je Osijek se bori za sam vrh i kad je Osijek konkurentan Hajduku, Dinamu i Rijeci, čak i u europskim nekim utakmicama je pokazao da je konkurentan i da Osječani podrže ovo, jer stvarno zadnjih 10 godina je ovo falilo i našem gradu i našem klubu. Znači, da imamo klub koji se bori za sam vrh hrvatskog nogometa, i ja sad stvarno molim navijače da prepoznaju ovaj trenutak i da u najvećem mogućem broju, što, kao što i rade, to i ovu subotu dođu i podrže naše navijače i budu stvarno taj 12. igrač, kao što moram reći da i jesu u velikoj većini slučajeva. Ja im se zahvaljujem na svemu i pozivam ih još jednom da dođu u što većem broju. Evo, za sam završetak emisije, samo želja da bude sjajan ambijent, naravno sportski i fair navijanje, i eto, da Osijek nastavi lov za Dinamom. S tim željama i nadama ja se zahvaljujem na gostovanju večerašnje emisije. Hvala i vama i do idućeg puta. Evo, poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Nadam se da ste zadovoljni ovim nogometnim izborom. Zahvaljujem za pozornost i dakako zakazujem novi sportski susret u isto vrijeme na istom sportskom terenu, a to znači sljedeći ponedjeljak u novom Sportikosu od 18 sati i 30 minuta. Doviđenja i ostanite uz program Osječke televizije.